Možete li zamisliti da vatrogasna kola iz 1870. godine još mogu koristiti, ako ne za gašenje vatre, a ono barem za natjecanje vatrogasaca u gađanju meta. Upravo takvo natjecanje održano je u Krapinskim Toplicama. No evo, danas smo se okupili na natjecanju sa starim vatrogasnim kolima, to jest ručnom vatrogasnom štrcaljkom koja datira iz 19. stoljeća. Uspjeli smo je, kao što ste i vidjeli, sačuvati, održavati kako bi bila i danas u funkciji. I prije 5 godina, ovo je peti memorijal, dogovorili smo se da pokrenemo ovo natjecanje kako bismo malo se družili, to je prvenstveno, i nekako upoznali naše mlade kako su nekad naši djedovi gasili bez tehnike koja je danas, evo, sa konjskim zapregama i sa kolima na žgance, da se tak izrazim, dakle ručnom snagom, i ovo je postalo vrlo zanimljivo. Sve više ekipa nam dolazi svake godine na natjecanje i mi smo vrlo ponosni što smo uz Svetu Mariju u Međimurju, mislim, drugo vatrogasno društvo koje održava takvo natjecanje u Republici Hrvatskoj. Samo takmičenje se vrši na sljedeći način. Ova, vidite, ručna kola, guraju se 40 metara, zatim moraju tankati vodu, rastegnuti vod i gađati ove za sad prepisane mete, pobrati flašice i doći do ove crte i onda završena vježba. Ovo je natjecanje posvećeno gospođi Mariji Badel. Ona je bila kuma ovih kola s kojima se ovdje natječu. A moramo spomenuti, ona je bila i supruga osnivača lječilišta u Krapinskim Toplicama, čiji je grob tu povrh Krapinskim Toplica na brdu Magdalena. Pa nama je ovdje lijepo nas se družiti i posjećujemo ove igre na ovim starim pumpama. Znamo otići u Svetu Mariju, to su nam naše bratimljeno društvo. Pa evo, ide nam vrlo dobro, pošto nam je to već ove godine drugi puta da nastupamo u Krapinskim Toplicama. Svidjelo nam se prošle godine, sviđa nam se ove godine i nadam se da ćemo to i nastaviti. Istina da treba malo uložiti više snage, malo mišića, ali spremni smo i na to.